Među 24 filma iz 14 zemalja, tročlani je žiri odlučio da Grand Prix 9. Mediteran Film Festivala u Širokom Brijegu završi u rukama španjolskog dokumentarista Oscara Pereza. Perez je u svojem filmu Krojač zabilježio svakodnevne i neobične situacije imigrantskog života smještene u krugu krojačke radionice. Drugu nagradu osvojio je hrvatski dvojac Robert Zuber i Tomislav Mršić za film Slučajni sin. S tom žirijevom odlukom složila se i publika. Prvi put se tako dogodilo da jedan film osvoji dvije nagrade.